Dobrodošli dragi moji na kanal Serpica. Recept za pancerote već postoji na našem kanalu, ali smo ih pravili pržene. Ovaj put ćemo da ih pečemo u redni. Testo mesimo vrlo jednostavno od 2,5 decilitra vode, 1 decilitar mleka, 3 do 4 kašike ulja i brašna koliko primi. Tu stavljamo 2 kašičice soli i 1 kašičicu šećera. Još unutra idu 2 jaja, jedno jaje ćemo iskoristiti za premazivanje, origano obavezno ili možete peršunovo lišće da stavite čak i od gore iseckano na pancerote. U posudu stavite kvasac, potom vodu, ja sam dodala mlaku vodu, možete dodati i mleko, ali da ne bi zagrevali sada mleko, slobodno dodajte mlaku vodu i tu ćemo da ubacimo šećer odmah. Kašiku brašna i promiješat ću, pa ću ostaviti da kvasac krene da radi. Čim proradi, zamesit ćemo testo. Kada se od gore ovako pojave mali mehurići, to je sasvim dovoljno, ne morate čekati da kvasac previše proradi, dodajte sada mleko, potom ulje, kada su dodati svi mokri sastojci, dodajemo manju količinu brašna, u brašno so i jaja. Rukom ću zamesiti. Testo stoji pokriveno jedno 30 minuta da nadođe. Na ravnu površinu pospite brašno, izručite nadošlo testo i blago ga premesite, pa potom razvucite oklagijom. Možete ga podeliti i na 2 dela, ako vam je tako lakše. Potom vadite kolutove testa nekom čašom, modlom. Ovo možete ponovo premesiti, pa od toga napraviti još panceroti. Svaku možete malo samo rukom još razvući. Namažite vrlo malo kečapa svugde. I zatim stavljajte sve ostalo što volite vi, vaši ukućani ili gosti. Malo organa. Potom samo stranice preklopite i viljuškom ispritiskajte da se lepo sve zatvori. Na tepsiju sam stavila pek papir, ali ću vrlo malo staviti ispod svake pancerote komadić margarina, jer to zaista daje mnogo lepšu koricu i lepši ukus svakoj panceroti, tako da stavljat ćemo vrlo malo vitalovog stonog margarina na pek papir. Potom ću da umutim jaje i vrlo malo ulja. Svaku pancerotu dobro premazati. Pošto sam ja napravila sa raznim filovima, svaku ću na neki način da označim, pa ću na primjer na ove sa salamom da stavim jedno 2-3 kockice salame, to će biti baš i lijepo i dekorativno. Ovako slobodno ću da pritisnem da se to udubi, ali kada se ispeče to će se vidjeti koja je koja. I naše pancerote iz redne su upravo gotove, još su vruće i ja ću sada da vas poslužim sa ovako jednom finom, mekanom, toplom koju smo, dok su još tople, bogato posule sirom i on se lepo od gore rastopio. Testo je vrlo meko i iznutra ovog fila ima baš onako potaman, nema ga ni previše i ukus je zaista savršen. Napravite ga sa vašim omiljenim filom i možete naravno da mi šaljete slikice na Facebook stranicu. Odlične su za užinu jer nisu masne i možete to lepo deci da zapakujete, čak i na posao da ponesete. zaista su pogodne i za putovanja ili kada vam dođu gosti, za doručak, večeru, ma savršeni za svaku priliku. Ja jedva čekam vaše utiske i naravno ako ste novi na kanalu, ovim putem vas puno pozdravljam i želim dobrodošlicu i da zajedno dugo kuvamo dobro, ukusno i provereno, a naravno i prijavite se na kanal da bi znali kada objavimo novi recept.